Pojedinačna rasprava bit će ona uvažene zastupnice Sabine Glasovac. Hvala gospodine predsjedniče, poštovana gospođo Plavša Matić, kolegice i kolege. Evo ja moram na samom početku izraziti zadovoljstvo podnesenim izvješćem rada Zaklade za razvoj Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva i konstatirati da zapravo ne samo ovo izvješće nego oni koji malo više prate rad zaklade mogu vidjeti da na jedan vrlo transparentan i učinkovit način ispunjavate svih onih 5 strateških ciljeva koji su postavljeni u Strategiji djelovanja od 2012. do 2016. godine. Ja ću ih samo kratko nabrojiti. To su dakle poticanje građanstva na aktiviranje, na uključivanje i sudjelovanje u razvoju lokalne zajednice, izgradnja kapaciteta civilnog društva za sudjelovanje u društvenom razvoju, razvoj međusektorske suradnje i suradnje između organizacija civilnog društva, povećanje javnog utjecaja i vidljivost aktivnosti organizacija civilnog društva i podrška društvenim inovacijama i zapošljavanju u neprofitnom sektoru. Tome u prilog idu i sljedeće činjenice. Dakle, moram reći da s pravom ne samo nosite nego i opravdavate naziv institucije Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva jer razvijate, uspijevate postići razvoj krizi i recesiji unatoč i usprkos. Ne samo da uspijevate dakle razvijati civilno društvo ali i lokalnu zajednicu i sve pojedince koje žele dati svoj aktivan društveni doprinos razvoju zajednice, znači uspijevate osigurati određeni kontinuitet i zapravo iz ovog izvješća vidi se ne samo transparentnost u upravljanju javnim sredstvima nego i sadržajnost vašega rada odnosno ovog izvješća. Pa tako zapravo je pozitivan primjer da od 43 negdje okvirno 43 milijuna prihoda zapravo 90% prihoda je usmjereno upravo ka osnaživanju civilnog sektora u lokalnim zajednicama bez obzira radilo se pritom o naglascima u smanjenju razlika među pojedinim društvenim skupinama ili u osnaživanju posebno ranjivih društvenih skupina. Da li je naglasak na poticanju volonterstva, na zaštiti okoliša ili na samoj demokratizaciji društva. Dakle, sva ta sredstva zapravo koja prolaze na neki način kroz vas kao krovnu instituciju bez obzira da su, a naravno u većini slučajeva su transferirana prema lokalnim zajednicama, prema vašim partnerima ali i prema svim dionicima odnosno društvenim čimbenicima. Uz to zapravo vrlo uspješno i radite ono o čemu smo danas imali prilike čuti dosta lamentiranja, a to je zapošljavanje. Kada govorimo o zapošljavanju, dakle kroz čini mi se 486 podrška koje su dane u 2014. godini naprosto mora se spomenuti hvale vrijedan podatak da je zaposleno 829 osoba i da tu se osjeti prilikom zapošljavanja i ta rodna uravnoteženost. Dakle, od toga je 471 žena i 358 muškaraca. Uz tih 829 osoba uspjelo se ekstra angažirati još i 7637 volonterki i volontera koji su zapravo dali još jedan dodatnu snagu u ovom segmentu. Ono što je posebno bitno jest da vodite računa i o zapošljavanju mladih osoba. Stoga me radosti podatak da zapravo u vašem stručnom timu 37% čine osobe koje su mlađe od 30 godina. I to je zapravo pravi put da ono što zagovarate, da ono što je utemeljeno i usvojeno zapravo kao strategija nije mrtvo slovo na papiru nego zapravo je nešto što je opipljivo i čemu u prilog idu činjenice koje se mogu vidjeti i u ovom izvješću. Ono što smatram posebno značajnim
momentom za nacionalnu zakladu, ali naravno i za sve one korisnike ovih mjera, zapravo društvo u cjelini koje ima najviše koristi od vašeg djelovanja jest moment kada ste dobili akreditaciju od strane Europskog gospodarskog prostora i od Kraljevine Norveške da budete de facto zastupnik odnosno provoditelj programa za civilno društvo u Republici Hrvatskoj jer će se na taj način Republici Hrvatskoj staviti zapravo na raspolaganje dodatnih 1,3 milijuna kuna za razne programe. Smatram da je posebno bitno uz ovo sve što sam navela, zapravo što se posebno vodi računa, ono što je, mislim da u društvu zaista mladima treba dati posebnu podršku ne samo od strane države nego i od strane nacionalne zaklade i od strane nacionalnog sektora. To je uspostavljanje, odnosno vrlo uspješno funkcioniranje centara znanja za društveni razvoj, snažan doprinos znači politici koja je u Europi zapravo krovna politika, takozvani koncept LLL ili lifelong learning, cjeloživotno učenje, čemu i vi doprinosite kroz katalog neformalnog obrazovanja i kroz učenje na daljinu pokazujući tim primjerom da ste i u ovom segmentu uz mnoge druge daleko ispred nekih javnih institucija u Republici Hrvatskoj i da ste puno prije svojim djelovanjem, načinom promišljanja ušli u Europsku uniju nego li je to formalno učinila i Republika Hrvatska. Isto tako posebno vrijednim uz dužno poštovanje dakle svim programima držim programe odnosno uspostavljanje nagrade za učenike osnovnih i srednjih škola gdje se nagrađuju najbolji volonteri. Smatram da je to pravi put, da se u hrvatskim i osnovnim školama njeguje kultura volontiranja i na taj način uz neke formalne oblike obrazovanja i neke sadržaje u školama što se zapravo škole osnažuju, da daju snažnu podršku toj djeci, da shvate od rane dobi koliko je važno graditi u sebi taj osjećaj za pravednost, osjećaj za pomoć i osjećaj što to znači biti odgovoran građanin Republike Hrvatske, biti osjetljiv na probleme i situacije oko sebe, danas u svom razredu, sutra u svojoj ulici u kojoj živite, svom gradu, Republici Hrvatskoj, ali i kada budu odrasli ljudi u Hrvatskoj i u Europskoj uniji. Ovim bih završila, dakle dajem potpunu podršku ne samo ovom izvješću za 2014. godinu nego i vašem daljnjem radu. Ustrajte, ne dajte se obeshrabriti možda nekim raspravama u ovom Hrvatskom saboru. Naprosto Republika Hrvatska mora biti svjesna da je civilno društvo zapravo jedini pravi jamac, jedan od ključnih pravih jamaca demokracije i modernog društvenog uređenja i što nam je jače civilno društvo to ćemo biti uređenija, demokratičnija zemlja u kojoj građani kada imaju osjećaj da sudjeluju odnosno da participiraju u upravljanju društvom utoliko su zahvalniji i pa imaju osjećaj da njihovo postojanje kao društvenog pa i političkog bića ima smisla. Evo hvala lijepo i želim vam puno uspjeha u daljnjem.